Jednom davno, u maloj kućici na obali Ohridskog jezera živio je skromno jedan ribar. Nije imao mnogo, osim pogleda svoje voljene, u kojoj je nalazio mir i snagu za svaki dan. Ranog zvjezdanog jutra, dok je još magla svojim plaštom prekrivala jezero, isplovio je u tišini. Dok je bacao mrežu, prve sunčane zrake počele su probijati maglu, a onda trzaju. Iz dubine je izvukao ribu kakvu svijet nije vidio. Njene ljuske svjetlucale su poput tekućeg zlata, a oči su nosile svjetlost što nije pripadala ovom svijetu. Donio ju je svojoj voljenoj. Ona je od tih ljuski napravila ogrlicu i kad ju je stavila, činilo se kao da je cijelo jezero zaigralo svjetlom na njenom vratu. Kažu da je od tog jutra njihova ljubav postala neraskidiva i da ih je jezero blagoslovilo vječnom ljubavi. I od tada svaki ohridski biser nosi u sebi šapat valova, bljesak zlatnog svitanja i obećanje da prava ljubav traje zauvijek.